Evo ga, jedna tehnička vježbica za mlade nogometaše koje mogu raditi bilo gdje, bilo kada, samo moraju poredati da li su to čunjevi, da li su to kamenčići, da li su to kapice ili šta god budete našli. I radit ćemo vođenje lopte desna, odnosno lijeva noga, isto tako kombinacija i desna i lijeva noga. Evo, probat ćemo ako je moguće iz prvog dodira, ako ne napravit ćemo iz dva dodira. Evo, možete doći za mnom i vidi ovo, hop, vanjski, unutarnji dio stopala, vanjski, unutarnji, vanjski, hop. Kada pogriješite, samo ispravite se i nastavite dalje. Hop, desna noga, vanjski, unutarnji dio stopala, hop. Isto tako sad možemo raditi lijeva noga nazad. Međutim, ja neću sad raditi lijeva noga nazad, nego ću raditi i desna lijeva, da vidite kako bi to izgledalo. Znači idemo, vanjska, unutarnji, hop, kombinacija, desna, vanjska, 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 hop, unutarnji, hop, pa kombinirate malo, vanjska, unutarnja, hop, pa ponovo vanjska, pa možete ponovo malo vanjska, unutarnja, pa možete malo i biciklu napraviti, pa možete malo stati, pa povući loptu prema sebi, hop, i kombinacije raditi vježbica kako želite. Ok.